Svi birači, osim birača koji su se upisali za glasovanje putem mobilnog tima, da bi ostvarili svoje biračko pravo, trebaju doći na biračko mjesto na kojemu glasuju s jednim od 3 važeća identifikacijska osobna dokumenta: putovnica, osobna iskaznica ili vozačka dozvola. Glasovanje je osobno i tajno, te se obavlja na biračkom mjestu u glasačkoj kabini u kojoj može biti samo jedna osoba. Međutim, Izbornim zakonom BiH je omogućeno slijepim, nepismenim i fizički nesposobnim osobama koje nisu u mogućnosti samostalno se potpisati na izvod iz središnjeg biračkog spiska, niti samostalno glasovati, na svoj zahtjev dobiti pomoć prilikom glasovanja. Birač može, pristupanjem članu biračkog odbora koji je zadužen za identifikaciju, izjaviti da nije u mogućnosti samostalno se potpisati niti glasovati i da mu je potrebna pomoć. Predsjednik biračkog odbora odobrava primjenu postupka prema kojem se biraču može pružiti pomoć prilikom glasovanja. Birač može izabrati osobu koja će mu pružiti pomoć pri glasovanju, pri čemu jedna osoba može pomoći samo jednom biraču i osoba koja pomaže biraču ne može biti član biračkog odbora niti akreditirani posmatrač. Član biračkog odbora u dio predviđen za potpis birača koji glasuje upisuje XX, broj identifikacijskog dokumenta birača koji glasuje, ime i prezime osobe koja pomaže biraču i broj njegova identifikacijskog dokumenta, a osoba koja pomaže se potpisuje. Birač kojemu je potrebna pomoć i osoba koja mu pomaže preuzimaju glasačke listiće od zaduženog člana biračkog odbora i ulaze u glasačku kabinu. Ovo je jedina situacija u kojoj u glasačkoj kabini mogu biti 2 osobe. Birač potom u pratnji osobe koja mu pomaže izlazi iz glasačke kabine i ubacuju glasačke listiće u glasačku kutiju, jedan po jedan glasački listić, kako bi kontrolor glasačke kutije mogao vidjeti da su ubačeni svi glasački listići i da nije ubačeno ništa osim glasačkih listića, te napuštaju biračko mjesto. Prikazat ćemo i proceduru glasovanja u situaciji u kojoj birač može doći do lokacije biračkog mjesta, ali zbog invaliditeta nije u mogućnosti ući na biračko mjesto, ako se biračko mjesto nalazi na katu objekta ili nije prilagođeno osobama s invaliditetom. U ovoj situaciji, osoba koja je došla u pratnji birača donosi važeći identifikacijski dokument birača na njegovo biračko mjesto i izjavljuje članu biračkog odbora zaduženom za identifikaciju da birač ne može ući na biračko mjesto. Nakon što član biračkog odbora zadužen za identifikaciju utvrdi da je ime birača upisano u izvod iz središnjeg biračkog spiska za to biračko mjesto, jedan član biračkog odbora obavještava predsjednika biračkog odbora i odlazi do birača ispred biračkog mjesta sa sljedećim materijalom: zapisnikom o radu biračkog odbora u kojemu je i obrazac Z5, jednom praznom kuvertom, setom glasačkih listića i olovkom. Član biračkog odbora upisuje ime i prezime birača, njegov jedinstveni matični broj i broj identifikacijskog dokumenta u dio Z5 zapisnika o radu biračkog odbora, a birač se potpisuje pored upisanih podataka. Biraču se uručuje kuverta s glasačkim listićima koje on popunjava iza glasačkog paravana i nezapečaćenu kuvertu sa glasačkim listićima predaje osobi koja je u pratnji birača i pruža mu pomoć pri glasovanju. Osoba zadužena za pomoć biraču odnosi kuvertu s glasačkim listićima do glasačke kutije, otvara kuvertu i ubacuje glasačke listiće u kutiju. Član biračkog odbora zadužen za identifikaciju će u dio predviđen za potpis birača upisati broj identifikacijskog dokumenta birača, a osoba zadužena za pomoć biraču upisuje svoje ime i prezime i potpisuje se.